Nalazimo se u Zagrebačkom novinarskom centru gdje smo danas na jednom sjajnom događanju u organizaciji Zagrebačkog sveučilišta. Događanje se zove Innovation Day. Innovation Day je studentsko natjecanje gdje studenti formiraju interdisciplinarne timove i dolaze do rješenja na stvarne potrebe korisnika u zdravstvenom sustavu. Studiram kineziologiju. Strojarstvo. Sestrinstvo. Medicina. Kineziologija. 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 Medicina i fer. Budući da je tema aktivno i zdravo starenje, ovaj put smo doveli umirovljenike iz umirovljeničkih domova koji onda mogu ispričati svoju priču. Ovdje nam je cilj identificirati probleme ovih umirovljenika te raditi na rješavanju tih istih problema. Ja sam njima savjetovala da razgovaraju sa bakama i dedama, pokazati da i treća životna dob ima nešto lijepo, da ulože vreme, jer sve što uložiš sada, više struko će ti se vratiti. Zapravo fokusirali više na osobe sa demencijom i osobe koje njoj pomažu se opterećuju kroz svakodnevni život i njima ćemo mi pokušati olakšati. Kako njima olakšamo, tako olakšamo i osobi sa demencijom. Mislite da ćete pobijediti? Tako je. Ja, idemo u Pariz. Nećeš, ja idem. Smo iznenađeni, danas smo se evo svi upoznali, tako se potrefilo da smo svi različitih područja i stvarno ovo nismo očekivali. Idemo u Pariz.